na ovu situaciju kod DORH-a i vidimo raspoloženje građana? Ona je trebala prestati biti prije dva tjedna, odnosno nikada to nije smjela postati i o tome sam govorio više puta i ukazivao na probleme namještenog javnog poziva, što je sad i sama gospođa Šipek priznala. Dakle, nikakav javni poziv nju nije stavio na to mjesto, nego dogovor sa HDZ-om. Jedna nepoznata osoba koja se nikad nije bavila krivičnim, odnosno kaznenim pravom, a to čini 90% posla DORH-a i USKOK-a i 100% interesa javnosti, bude instalirana na to mjesto i onda je se uhvatio nekoliko puta u ozbiljnim neistinama, nažalost to moram nazvati lažima, jer to nisu omaške. To je bio smišljen pokušaj da se javnost zavara. S obzirom da se radi o položaju koji je tako hijerarhijski ustrojen, da ima ogromnu vlast i autoritet po slovu zakona, nad svima ispod sebe i da je kontrola nikakva, odnosno izrazito netransparentna, to mora biti osoba koja uživa razinu povjerenja, barem kao Dinko Cvitan. Bar, ako ne više. Ova osoba i njezin tim ne uživaju ničije povjerenje i to je samo još jedan doprinos, samo još jedna fleka na stoljaku koju nam je stavio HDZ. Dakle, godinu dana smo skoro birali predsjednika Vrhovnog suda. Govorio sam koliko je to pogrešno, koliko su izmjene zakona kojima se nameće nekakav javni poziv ustavnom predlagatelju, to je predsjednik Republike, pogrešan, nemoralan, licemjeran, dakle, hipokrizijski. Na kraju smo se sve dogovorili, jel tako? E sad vidite kakav je taj dogovor bio godinu dana ranije sa jednom osobom koja nikada nije smjela doći na to mjesto. Nikada. Zbog neiskustva, bez obzira na njezine godine, a sad se vidi i zbog nekih etičkih zasada. Dakle, državnom odvjetniku javnost mora vjerovati. Pa čak i ako mu ne vjeruje, a on nije kriv za to, komu je kriv? Ovdje se radi o tome da javnost ne vjeruje i da je osoba i oni koji su instalirali sama tome doprinijela. Imamo još jednu talačku krizu. I to je sve Andrej Plenković. Iza toga stoji. I sa Banožićem, čovjekom koji je još manje trebao biti na tom mjestu na kojem jeste, nego gospođa Hrvoj Šipek, ali je na tom mjestu. I bit će tamo dok god Plenković bude osjećao ili procjenjivao da je njegov ucjenjivački ili obstrukcijski kapacitet živ. I to radi. I toga se ne tiče. Nakon posjeta Makrona, to popodne, pozvao je Hranja na nekakav sastanak u Vladu sa upravom DSO-a, da se vidi valjda koliko će još 100 milijuna kuna Hrvatska morati platiti. Naravno, pozvao ga je zadnji tren, čovjek je bio iznenađen, samo zato da bi ga nakon sastanka mogao odvući u svoj ured i tamo sa Banožićem ko fol razgovarati o problemu 10 minuta. Ovo morate znati. Dakle, o tome Plenković nije izvijestio javnost, ja izvješćujem jer to znam od načelnika glavnog stožera. Dakle, Plenković se itekako time pokušao baviti. Punih 10 minuta je tome posvetio. Doveo je, dakle, čovjeka kojem javnost vjeruje, to je Hranj, i čovjeka kojem javnost nikada nije vjerovala i koji je u sukobu i sa počasnom gardom, odnosno zaštitnom bojnom, i sa načelnikom glavnog stožera s kojim ne razgovara, i na kraju kraja s nekim s kim ne smije biti u sukobu, od toga koji zapravo. I dalje je tamo, i dalje podsitno ulički, ono, kao ulični džepari potkradaju, i nikom ništa.